Mali policajci ozbiljno su shvatili svoj posao. Učenici 6. razreda osnovne škole Silvije Strahimira Krančevića Mostar zaustavljali su vozače. Dijelili su im prikladne letke kako bi ih upozorili na povećan broj djece na prometnicama. Već dan počela je nova školska godina, pa evo malo pročitajte. Hvala vam lijepo. Što vi mislite o ovoj akciji, ili vi vozite oprezno? Pa i sam imam dijete. Samim tim vam je sve jasno. Počela je nova školska godina, izvolite pročitajte. Ovo je nešto što treba obratiti pažnja, jel? Da. A ja i dosta da obraćam pažnju, posebno što tu stanem pa znam da je tu škola. Drago mi je što se ovo održava u našoj školi i da možemo upozoriti vozače da je počela nova školska godina i da malo opreznije voze. Drago nam je što mi upozoravamo vozače da pripaze na nas u promet, djecu u promet. Osim školskih patrola za djecu trećih razreda u osnovnim školama, organiziraju se predavanja kako bi se upoznalo s osnovnim pravilima ponašanja u prometu. Akciju organizira Automoto Savez u BiH i Mostarski automoto klub. Pa evo zadnjih 20 godina planom i programom prometno preventivnog djelovanja svake godine, znači početkom nove nastavne godine, organiziramo ovu akciju. Ova akcija ima jako veliki odjek što se tiče samih odaziva škola sa područja naše županije, odnosno koji Mostarski automoto klub pokriva osnovne škole. Samim tim, znači, kad bi jedan život spasili ovom akcijom, mislim da bi bio to jako veliki uspjeh. Ove akcije se organiziraju u Mostaru i Čitluku kroz cijeli mjesec rujan. U školskim patrolama sudjelovat će oko 70 do 80 djece, dok će predavanja slušati oko 300 do 400 djece trećih razreda.